Pozdrav! Imate problema sa leđima, zna vas često ukočiti u donjem dijelu leđa i ne možete napraviti niti ovo. Da, naime to je česta pojava kod mnogih ljudi, pogotovo kod žena, kako čujem kod mojih klijentica, često se tuže na takve bolove. Jedna stvar da se to može riješiti odlaskom kod fizioterapeuta i odgovarajućih vježbi, no druga stvar je podignuti svjesnost o pokretima kroz život, dakle kroz kućanske poslove. Jedan banalni primjer je ustajanje iz kreveta, pa pogledajmo. Znači, da, ovako ustajanje ne. Ukoliko imate problem sa leđima, ovako ustajanje samo će ga još gore pogoršati. Dakle, kod problema sa leđima, okrenimo se na bok, podignimo se na ruku, jednu, drugu, to i gore. Iz ovog položaja leđa ravno, i gore. Također, kod podizanja predmeta sa poda, većina radi grešku, to što vodi teška kutija, 5 kg, 10 kg, i šta se dogodi? Opa, škerc. Au. Dakle, podizanje predmeta sa poda je čista vježba mrtvog dizanja. Iz nogu, stisni, podigni predmet, gore. Također što se tiče stavljanja korpe za robu, kad stavljate robu za sušit, koliko imate problem sa leđima, znači olakšajte sebi tako što ćete korpu staviti na povišenje. Stavite korpu na povišenje, ok. Ili pod tu uzimate robu i stavljate je vješati. Umjesto ovoga, hop, pa stavljate vješati. Znači, korpu staviti sa vešom mokrim, stavite na povišenje i od tu uzimate. Eto, nadam se da su vam ovi savjeti koristili i svakako, ukoliko imate problema sa leđima, fizioterapeut, vježbe i probudite svjesnost o pokretima kroz svakodnevni život. Pozdrav!